problem? Kao što smo do sada riješili velike izazove koji su bili pred nama, sjetit ćete se i ove COVID krize kada je država preko 800.000 radnika u privatnom sektoru kada je isplaćivala plaće, tako ćemo riješiti ovaj problem s kojim se udruge koje ste vi sada naveli isto tako susreću. Svjesni smo da oni ne mogu plaćati račune za struju koji im sada dolaze, prema tome u narednim danima bit će predstavljeno jedno rješenje gdje će se pomoći i udrugama, a evo, malo ću šire reći, nećemo dozvoliti primjerice niti da vrtići, niti da škole, niti da starački domovi, niti da bolnice budu u situaciji da ne mogu plaćati na primjer. Hoće li onda prema njima ići mjere kao prema građanima? Hoćete li ograničiti cijenu ili što? Detaljno ćemo prezentirati mjere kada one budu u potpunosti izbrušene. Imamo nekoliko varijanti koje su na stolu, prema tome naši sugrađani, posebno oni koji su najugroženiji, trebaju biti sigurni da će država biti uz njih, da ćemo pomoći da svi ovo teško kriznu situaciju prebrode sa što manje, da tako kažem, problema. Rok u kojem to mislite napraviti? Najavili smo da će paket biti predstavljen na jesen, u tom roku će on biti svakako predstavljen. Evo, dopustite, vidjet ćete da će to biti u nekom stvarno razumnom roku. Svjesni smo situacije, znamo da treba pomoći ljudima, intenzivno se na tome radi. Prema tome, svak onaj, a posebno onaj koji je ugrožen, imat će podršku države. Što je sa poduzetnicima? Možete li reći, hoćete li recimo za njih ograničavati cijenu struje i koji dio onda cijene struje biste dirali, da li je to mrežarina, PDV? A što se tiče situacije s poduzetnicima, tu trebam istaknuti da sam u kontinuiranom dijalogu i sa predstavnicima udruga poslodavaca i sa Hrvatskom gospodarskom komorom i sa sindikatima. Svjesni smo problema s kojima se poduzetnici susreću, posebno i mikro i mali poduzetnici, ali i obrtnici. Ono što trebam istaknuti je da ćemo i za njih naći rješenje u onoj mjeri u kojoj to bude moguće. Međutim, kada se govori isto tako o poduzetnicima, treba istaknuti da su oni dio tog povećanja cijene energenata isto tako prelili na povećanje cijena proizvoda i usluga i da ima onih poduzetnika koji su svojim odlukama da ne potpišu ugovore na vrijeme kad je cijena struje bila puno povoljnija, vjerojatno su mislili da će pasti, ta cijena nije pala nego je rasla, da su se oni nekim svojim postupcima doveli u situaciju koja je sada teška. Ali pokušat ćemo za sve izaći sa jednim sveobuhvatnim paketom mjera kako bi se snažno pomoglo građanima i kako bi se pomoglo našem gospodarstvu. Evo primjerice, trebam istaknuti podatak da je recimo cijena na današnji dan električne energije je skoro 10 puta veća u odnosu na ono što naši sugrađani trenutno imaju.